Pozdrav svima, zovem se Daniel Dubičanac, učitelj sam joge i odvježbat ću 15 minuta jednostavne i ne teške vježbe Hatha joge. Krenut ćemo na koljenima. Ruke dajte malo naprijed, naslonite se da se trup zakosi i polako sa udahom pogledajte gore, ne skroz do kraja, uvijek ostavite određeni prostor u vratu. Isto tako kad pogledate dole, nemojte gurat bradu prema prsnoj kosti. Svrha je da osjetite kako mičete glavu, što se događa po cijelim leđima, odnosno posebno u donjim leđima. I preselimo se u profil stola na sve 4, mačka krava. Izdah prema gore, štedimo vrat, udah, pupak dolje, odnosno u leđima se pojavljuje malo sedlo. Preselimo se prema položaju psa i mijenjajmo ga sa položajem štapa, odnosno gornji položaj za sklek. Izdah prema psu, udah prema dolje. Učvrstite se koliko vam paše, pazite da vrat i glava ne propadaju ispod razine lopatica. Pa prihodamo naprijed, malo raširimo noge, šire od kukova, naslonimo se na bedra i zibamo lijevo-desno. Ne zbog veličine pokreta ili jačine streća, nego jednostavno da osjetimo kako smo u preponama, kako smo u kukovima, donjim leđima. Vraćamo se do psa i spuštamo na koljena. Ležemo cijeli, udah gore, zračni jastuk, izdah do psa. Pa udah na koljena, izdah val, udah zračni jastuk ili mala kobra i izdah preko počučnja do psa. I polako dolje, udah mala kobra, izdah do psa, ne trudimo se, ne hvatamo takozvani krajnji položaj, stanemo čim osjetimo da je ugodno. I prihodamo naprijed, ovog puta stanemo još malo šire nego malo prije i zazibamo lijevo-desno, učvršćujemo struk cijelo vrijeme, osjećamo liniju kralježnice. Pratimo također kontakt sa podom, kako je u zglobovima, da možda ne rastežemo previše vanjsku stranu. I polako pete prsti u sredinu, protegnemo se i pozdrav suncu, dlanovi ispred stopala, polako koljena dole, legnemo cijeli, mala kobra, pas i malo se tu zadržimo, prohodamo u mjestu, jedna noga naprijed, druga slijedi, protegnemo se i odmah dolje, izdah, udah jedna noga, izdah druga, udah koljena, izdah sve dolje, udah mala kobra i izdah pas. Udah, izdah noge, udah protegnemo se i još. Ne morate ovim tempom, ako ne pohvatate svaki udah i izdah točno kako sam rekao, nema veze. S vremenom ćete na kraju krajeva i otkriti sami. Polako dolje, udah gore, izdah još gore i jedna noga naprijed, zadnja peta u pod, odmotavamo, odnosno zamotavamo tepih, naslonjeni smo na prednje bedro. Kao da se protežete, probajte doživjeti liniju trupa, kakve veze ima sa linijom zadnje noge i stanete naprijed, promijenite gard, odmotavate, zamotavate na drugu stranu. Udah je gore, izdah ne ide do poda, taknete pod, stanete naprijed, uspravite se i pođete jednom nogom iza na tračnicu širine kukova. Kružimo. Prvi ratnik ratnica, izdah polako dolje, udah gore, učvršćujemo zadnji guz,
Taknemo pod, stanemo naprijed i promijenimo noge, promijenimo smjer vrtnje ruku. Zdjelica i trup kao jedna cjelina. Udah je ostao gore i puni dlanovi dolje, noge iza, slonovi, čučnjevi. Polako, nogama na centimetar, dva od poda, izdah, dignemo i opet to dizanje, ne trudimo se doći do krajnje točke. Važnije je da se gibamo nego da se guramo u položaj. I polako. Jedno koljeno naprijed, sjedna kost je iznad pete, ne sjedamo dole i sa strane. Labud sa udahom dižemo, sa izdahom spuštamo. Kad se dižete, udišete iza oklopa, čvrsti su trbušnjaci i to vas priječi da se izvijete skroz iza. Dakle, svjesno biramo da ne idemo do kraja. Na drugoj smo strani, drugo koljeno je napred, udah, pridižemo se, učvršćujemo trbušnjake pritom kao sigurnosnu kočnicu i pođemo do položaja psa. U njemu malo zibamo kukove. I polako jedna noga naprijed. Zadnja peta u zrak, stojimo na zamišljenim tračnicama širine kukova i dok blago ravnamo prednju nogu, naginjemo trup i zdjelicu zajedno naprijed. Malo zategnemo lopatice prema kralježnici, ne do kraja. Isto tako, ako ste među fleksibilnijima, nemojte sasvim izravnati nogu. Uvijek ostavite par milimetara koljeno savijeno. Uspravite se, stanite naprijed i pođite na drugu stranu. Dosta bitno da stanete jednako daleko. I opet, zdjelica i trup lagano naprijed, dok vodite koljeno prednje noge prema ravnom, a ako možete skroz do ravnog, molim, suzdržite se i sačuvajte si koljeno. Čvrst struk, ramena ne tonu, glava ne tone, jedna dobra linija. Stanemo naprijed i predlažem prvo počučnite i onda dugački odvijte rebra na bedra. Pa neka je glava teška. Ruke su u podu, pomažu za ravnotežu. Sad ako možete zadržati rebra uz bedra, možete malo i poravnati koljena. Ako ne, nije bitno, ne radimo zbog toga kako izgleda, nego kakav je osjećaj. Ok, pa jedna noga iza, na koljeno, kleknemo. Izibamo se, pritom se naslanjamo na bok. Idemo lijevo desno. Udah je u stranu, izdah je kad prolazite kroz sredinu i udah je opet na drugu stranu. Koljeno do koljena iza, druga noga naprijed. Učvrstimo struk i lagano zibamo lijevo desno. Ako vam se ovo sviđa, ne pokušavate izvući više od streća u trenutku, nego to raspodijelite umjereno kroz dane. I više ćete uživati i bolje ćete napredovati u pokretu i doživljaju tijela. Ok, spustimo se na sve 4, lagano zazibamo zdjelicu lijevo-desno. Nešto od pokreta stiže u ramena i vrat, to nam je sve zanimljivo. I sada ušica igle. Lijevu ruku zadjenete ispod desnog pazuha. Kontra pokret na udah, otvorite ruku, ali ne koliko biste mogli mekih trbušnjaka, nego cijelo vrijeme radite sa oklopljenim trbušnjacima. Druga ruka, dakle desna ispod lijevog pazuha i onda desna u stranu i gore, a trbušnjaci ne daju. Ok,
ruke dolje, polako do psa, pobijelite vrhove noktiju, jedna noga naprijed, koljeno je savijeno kao za prvog ratnika ratnicu i uhvatimo zamišljenu loptu kao da nam neko odvlači loptu preko prednje noge. Trbušnjaci se opiru, princip vam je poznat od malo prije, ako ne već i od puno prije. Taknete pod, stanete naprijed, zakosite se, uhvatite loptu, pođite u stranu, pazite na prednje koljeno da ostane otprilike na istom mjestu, kralježnica se vrti oko početne osi i trbušnjaci cijelo vrijeme aktivno se opiru velikom twistu. Nakon čega čučnete, svejedno hoćete li pete spuštati ili će ostati u zraku, i odaberete hoćete li se malo pognuti pa istegnuti donja leđa ili ćete ostati relativno uspravni. Odredite po osjećaju, samo molim vas nemojte se siliti na nešto što vam ne odgovara. Ok, sjedamo, noge idu ispred sebe, trupa. Uspravimo se, stisnemo trbušnjake i sa izdahom zarotiramo u jednu stranu. Ruka dolazi na koljeno, samo malo da pomogne održavati položaj, nikako ne produbljivati ga. Polako u sredinu, damo si dovoljno vremena da promijenimo strane, to nam služi i kao nekakva kontra, da odmah ne bismo sa twistom tražili previše od tijela na drugu stranu. Trbušnjaci rade cijelo vrijeme, pogled je neusiljen, koliko nam paše u stranu, ili čak pogled tamo gdje gleda pupak. Ok, legnemo dugački, damo noge u zrak, ruke na koljena i crtamo mali krug koljenima iznad zdjelice. Promijenimo smjer kruga i osjećamo masažu u sakroilijačnom području. Pružimo noge u zrak, protegnemo se na taj način i spustimo noge. Pete damo malo na van, prste na unutra. Tako da koljena malo se okrenu jedna prema drugome unutra i da možemo bolje opustiti noge. Promotrimo kontakt s podlogom. Stopala, stražnjica, srednja leđa, lopatice, zatiljak, sve odjednom. I otuda počnemo primjećivati cijelo tijelo. Pažnja kao da putuje od podloge skroz prema gore, kroz cijelo tijelo.
Primijetimo disanje. Izbrojimo koliko traje udah. I izjednačimo udah i izdah. I opet svijest o cijelom tijelu. Dok uravnotežujemo udah i izdah. Ok, i polako udahnemo dublje, protegnemo se, uspravimo, ili već ako vam paše, ostanete duže. Hvala vam za današnju vježbu i podsjećam na subscribe, na share, na like. Sve koristi. Hvala vam.